Jakove. A što je ovo? Već ste to ti i tvoj tata pripremili, ha? O, kamionci ti mi poslao da se igramo. Što je ovo? Vidi ovako ideš, to, to i to. Ajde, po sluhu, jednostavno, vidi. A nemam ti ja sluha. Ma daj, pa nije teško, probaj. Da, dobro, nije tebi. Ajde ti probaj izvaditi sidro iz mora, pa šir. Znači da idemo? Čekaj. Šta, hoćeš onda još svirati? Ajde. Ne, ne, čekaj. Hoću tebe. Nemoj sad o tome, pusti. Volim te. Ja tebe. Udaj se za mene. Reci da pristaješ. Jednom u budućnosti sigurno, ali sad ovako... Ne, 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 odmah, što prije. Ozbiljan sam. Otkud sad ovako odjednom? Bojim se da ću te izgubiti. I ne mogu vjerovati da sam te uopće našao. I ne želim riskirati. Ma znam, ali za te stvari obično treba proći neko vrijeme. Meni ne. Ja sam cijeli svoj život sam. I vratio sam se nadajući se da ću naći neki temelj, nekakvu bazu u obitelji za koju su mi svi govorili da je svetinja. Je, ali ja želim obitelj s tobom. I zašto čeka tako ako mi je jasno što želim? Osim ako ti ne osjećaš nešto drugačije. Pa ne, ja osjećam isto. Samo, ne, mislim, kako ovako, tvoje, šta će one reći? Šta moje? Šta moje? Ti si moja. E, a moja mama? A to ne brini, dok sredit ćemo to, dogovorit ćemo se. A to samo pristani, molim. Ja to bilo da? Da. Da. Simboliziraju tebe, mene i malog Jakova. I mislio sam da ga možeš nositi uz onaj stari bakin prstan koji sam ti dao prije toliko vremena. Predivan je. Dobro, to sam ti sad ipak lago. To sam išao danas opet. Hoćeš mi moći to oprostiti? Znači da se ipak u pravu kad kažu da su neke laži stvarno bijele. Sad smo napokon zajedno i htio bi da tako ostane zauvijek. Prošli smo toliko oluja, oceani su nas razdvajali. A iza toga ponos i laž. Nema veze. Sad nas i onako više ništa ne može razdvojiti. Tako je. Sad je sve na svome mjestu i htio bi da tako ostane zauvijek. Lara. Hoćeš se ponovno udat za mene i učinit me najsretnijim čovjekom na svijetu. I to pred cijelim gradom, pred Bogom. Da budemo zauvijek ujedinjeni. Onako kako je trebalo biti od početka. Hvala.
A šta je smiješno? A? Dobro, možda nije način prošnje, možda nije toliko uobičajen, ali... Pa kad je išto vezi nas bilo uobičajeno? Pa i to što kažeš. Mi smo baš posebni, jel tako? Koliko nam je ono trebalo? Vjenčali smo se prvi put u roku od... Dva tjedna, da. A za drugi put nam je ipak trebalo malo dulje. Meni je izgledalo kao cijela vječnost. Naša ljubav je vječnost, Lara. Onda? Hoćemo li dokazati cijelom svijetu da pripadamo jednom drugom? Kao što smo od uvijek pripadali jednom drugom. Hoćeš se udati za mene, Lara. I biti moja žena za uvijek. Da. Da, naravno. Boja sam se da ovo neću nikad živjeti. Ja isto. Ljubav je moja jedina. Hvala ti. Volim te, Jakov. Od uvijek te volim. Za uvijek. Za uvijek. Ti u pravu, znaš. U vezi čega? Sve je gotovo. Svi problemi, svi strahovi, sve te dileme, sve to iza nas. I sad napokon počinje ono o čemu smo od uvijek sanjali. Naš zajednički život. Život kojeg zaslužujemo, mislim, za kojeg smo se borili. To je sad napokon tu, to dočekali smo. Možeš ti to vjerovati? Mogu. Ja da nisam vjerovala u nas, ne bi ni mogla sve ovo izdržati. I... Obećajem ti, Lara. Šta mi obećaješ? Da se više ni jedne sekunde nećeš osjećati nesigurno i zabrinuto. To je jako veliko obećanje. I ja ti ga želim dati. Želim ti dati sve. Ja već imam sve.